Nataša Plavitin, stari specijalista upravljanja IT uslugama. Kao komunikolog u IT kompaniji, prvenstveno moramo imati dobro razvijene komunikacijske vještine. Moram jasno čuti i razumjeti svoje kolege. Također moram biti dobro organizirana s obzirom da puno projekata ide istovremeno, pa je jako bitna koordinacija cijelog posla. Također jako je bitno čuti i pravovremeno reagirati na potrebe svojega tima, čuti njihove ideje te pravovremeno analizirati sve dobivene informacije. U mom poslu jako je korisno znati i tehničke informacije vezano za proizvode i usluge koje mi nudimo, kako bismo bolje komunicirali sa IT kolegama i IT stručnjacima. Također, kreativnost i inovativnost u pristupu u mojem poslu jako su bitni segmenti. U plavom timu surađujem sa svim odjelima, s obzirom da sam uključena u komunikaciju koja ide i prema van i prema unutra, tako da manje više sudjelujem na svim sastancima koji se tiču bilo kakve vrste komuniciranja prema korisnicima. Budući da se bavim internom komunikacijom, najčešći alati koji interna komunikacija stavlja na raspolaganje su ono kružni mail, no ono na što smo mi osobito ponosni u plavom timu je naš korporativni blog, gdje dijelimo apsolutno sve informacije iz poslovnog svijeta, sve novosti, no i pojedinačne uspjehe naših kolega, bilo da se radi o sportskim uspjesima, znanstvenim, bilo kakve vrste. Apsolutno sve ono što kolege žele podijeliti s nama mi oblikujemo, naravno malo preradimo i stavimo na naš korporativni blog zajedno sa svim popratnim sadržajima, prezentacijama itd. Pa trenutačno na razini na grupe se provodi jedan veliki projekt employer brandinga gdje je primarni cilj slušati potrebe naših zaposlenika. I ja sam tu ulozi u stvari neke poveznice između menadžmenta i naših kolega, gdje svakodnevno dobivam informacije i s jedne i s druge strane, odnosno kombiniram, radim cijeli taj komunikacijski kanal između menadžmenta i radnika. Jako je bitno čuti i jednu i drugu stranu, pogotovo u mom poslu. Evo, dobre strane ovog posla su što organiziramo brojne evente, volontiranja, Plavi tim je jako poznat po svojem humanitarnom radu. Također organiziramo pub kvizove koji su za vrijeme korone postali online. Različite forume, različite skupove radnika i mogu reći da sam uključena u svaki od tih projekata. I evo, jako sam ponosna na taj dio posla s obzirom da je vrlo dinamičan. Pa rekla bih da je najizazovniji dio moga posla u plavom timu bio dobiti kolege IT-evce da krenu transparentno komunicirati. I jako je važno spomenuti da od kad sam tu, sa više strana smo dobili informaciju da je napredak značajan. Pa najvažnija osobina koju bi svaki komunikolog trebao imati je, osim biti komunikativan, biti dobar slušač. Znači, moj savjet za sve buduće kolege koji će se baviti komunikacijama ili već jesu u komunikacijskom sektoru je da budu spremni na različite izazove koje posao sa sobom nosi, ali prije svega da budu dobri slušači i da budu komunikativni kao što to i jesu, vjerovatno, jer su u komunikologiji. Svoju karijeru kao komunikolog započela sam u INA grupi prije skoro 8 godina. Sada radim u plavom timu tvrtki kćer INA grupe koja se bavi informatičkim uslugama. Cijelu karijeru bazirala sam u stvari na komunikacijama, što mi je ono primarna i velika ljubav. Završila sam preddiplomski studij ekonomije u Austriji i nakon toga sam završila diplomski studij komunikologije i PR-a u Mostaru, što je bilo kamen temeljac u stvari cijele moje karijere, cijelog mog obrazovanja. U plavom timu sam sada skoro 4 godine i prethodno sam radila u PR-u, odnosno bavila sam se primarno internom komunikacijom na razini INA grupe. Ovdje sam se nastavila baviti komunikacijom s internim i eksternim javnostima i cijeli moj rad se bazira u stvari na komunikaciji. Surađujem sa svim odjelima unutar plavog tima, ali isto tako na razini cijele INA grupe.